Živković i ja sam isto krenuo kao vi, znači student sam Zagrebačke škole za management koji sam završio prije jedno 10 godina. Nakon toga sam se zaposlio, počeo sam raditi na RTL televiziji u prodaji i onda mi svijet odvio, to je stvarno postao me odvio svijet marketinga, gdje sam onda počeo raditi u medijskoj agenciji jedno, kod sam u publici, gdje sam bio 4 godine vozeći internet, vozeći veliki internacionalni brand, znači Telekom Nikom Media Buying. I nakon toga sam otišao u najveću regionalnu agenciju koja se zove Direct Media Komunikacije, gdje sam bio tada 5 godina medijski direktor. Kolega Tomislav Pamuković, koji je osnivač Muzeja Iluzija, ima svoju firmu koja se zove Metamorfoza, koja je sad nositelj Muzeja Iluzija. I on se zadnjih 6 godina bavio samo tiskom, gerila kampanjama i slično, znači većinom tiskom. I tako smo spojili te dve ljubavi, znači jedna, ajmo reći, tisak njegova, a moja ljubav prema marketingu i tako smo došli do cijelog koncepta, ajmo reći, Muzeja Iluzija, gdje je onda, ajmo reći, kroz ta dva znanja koje smo imali, nije bilo svješko napraviti cijelokupni ovaj potpun. Kako je došlo do cijela ove ideje? Pa to ideje došlo nakon drugog razmišljanja šta ponuditi građanima grada Zagreba, šta ponuditi turistima i kako biti drugačiji i tvoriti nešto novo i posebno u gradu Zagrebu. Tako smo razmišljali, cijela ideja je došla u konceptu Brain Gamesa, koji smo imali nešto u Epiku. Malo smo radili na toj ideji, malo smo uspjeli kombinirati par stvari, uspjeli smo doći do ovih igrica koje su vam reći jedna tema muzeja, da sve bude edukacijski, da sve bude na temu mozga, na temu razmišljanja i tako to je koncept ideja. Ok, ali ovo je u principu u privatnom stanu, tako? Mislim, bio je... Privatni je prostor, prije bio je restoran, restoran je zatvorio prije 3 godine, došli smo do tog prostora, iznajmili smo ga i trebali u na tržištu eksistirate? Vidim stalno napred rektove, jer sam tu blizu same, pa mi se čini da je tržištvo i da imamo puno turista od naših. Je, da. Znači, prvenstveno je bilo dobro se spojiti turističkom zajednicom grada Zagreba, njima se povezati, tako da smo sad prisutni na svim njihovim lokacijama, prisutni smo u svim hotelima, hostelima. I turistička zajednica nas sama gura kroz u svim njihovim publikacijama, tako da apsolutno turisti dolaze u velikom broju, ali ono što nas još više oduševljava je posjećenost domaćeg stanovništva, gdje onda imamo posjete od Osijeka pa do Dubrovnika, znači cijela Hrvatska je prihvatila projekt i dolaze nam škole, dolaze nam djeca, umirovljenici, znači imamo target kupina muzeja od 3 do 99 i tako su prilike ulazi u muzej. Kad se pričam o medijima, koje medije koristite osim ovog promoviranja preko turističke zajednice? Pa prvenstveno je tu bilo puno PR-a, znači ono, to je puno gratis PR-a, bilo novi muzej, tako da ono, na temelju toga smo ušli puno PR-a dobili. Investicije u marketing su bile rade skoro nuli. Za početak smo uzeli billboard kampanju i billboard kampanja nam je ona pokrenula neku tu priču, a nakon toga se povezala, znači televizija, puno printa, puno PR-a, puno svega, puno sto. I sad nam je Instagram i Facebook su dva nekakva alata koja apsolutno funkcioniraju i svaka osoba koja izađe iz muzeja stavi svoju sliku na Instagram, stavi svoju sliku na Face i to automatski dovezi još 20, 30, 40, 50 posjetitelja. Tako da, ono, marketing se samo od sebe gradi, word of mouth je tu, znači ono, 99% ljudi koji uđe u muzej kaže super, ode posjeti i to nam je ono dovoljna priča da budu repovi cijelo dan. Dobro, još samo da vas pitam koliko vas ima zaposlenih koji radite vaš? Trenutačno je, znači stalno zaposlenih na ugovor je 12 plus, imamo još 7 studenta koji čiste održavaju muzej i igraju se po muzeju, plaži igračke i tako. I koje vam ono radno vrijeme vam je dosta fleksibilno? Da, ne, radno vrijeme od 9 do 22 svaki dan od ponedjeljka do nedjelje, znači muzej otvoren praktički 363 dana u godini, ne radi na Božić i ne radi... Ja mislim da ne uskrsa. A to sve još nismo dugo govorili, tako da će možda biti 364 dana. Muzej ono, pokreće još 100 projekata sa strane, znači uvoznici smo za sve ove igrice, tako da radimo i distribuciju tih igračaka. Muzej je sad i na fuliranju, znači uzeli smo tamo kućicu gdje opet radimo prodaju tih igračaka. U ponedjeljak kreće opet poseban jedan projekt sa UNICEF-om gdje će se muzej Iluzija pretvoriti na 2 dana u muzej realnosti. Svi eksponati će se promijeniti, upak će biti besplatan muzej, pa će se onda opet moći vidjeti situacija, već je krenula neka PR najava kod stopu, će biti sve popraćeno puno u medijima, tako da opet neka zanimljiva priča. Sa igricama ćemo krenuti sa edukacijskim programom i iza toga u 9. mjestu iduće godine, znači ti djeca slažu te igrice, dobivaju nekakav know-how kroz to, šire nekakve moždane vijuge.
Tako da, puno projekata, na puno toga radimo i veselimo se nekog budućnosti. Super, evo, zahvaljujem na, na gostoprimstvu i želim puno uspjeha. Dobro, rekli ste da primam da zapošljavate studenta, pa ako se nekom studenta da pozdravljamo. Da, samo nekom može da pošalje CV, znači ono sad u ovom trenutku imamo sve puno, ali studenti cijelo vrijeme ili imaju neke predavanja ili nešto, pa ne mogu, pa ono cijelo vrijeme primam apsolutno. Samo tražimo ljude koji onda žele raditi, ne želimo čuti neću i okay. Sve radimo, ja tu šarafim, čistim podove, mešljam tako, ako mogu, ja onda mogu svi. Dobro. Hvala vam, gostoprimstvo. Hvala vam, da ćete ovdje.